Sektor šećera u Hrvatskoj je u 2017. godini glavni je izvozni sektor. U agraru sa 3 tvornice i 1000 poljoprivrednika u kooperaciji Hrvatska je ušla u Europsku uniju 2013. godine i u neravnopravnom položaju je jer nije imala nikakve pomoći za restrukturiranje ovog sektora. Sve stare države članice i dio novih koristili su izdašna sredstva Europskog fonda za restrukturiranje, više od 5,4 milijarde eura prema podacima Europske komisije. Mjere koje su na raspolaganju u okviru ZPP-a komisija ne koristi. Hrvatski stručnjaci kažu da je potporu privatnom skladištenju trebalo uvesti kad su cijene pale ispod praga cijene od 404 eura. U srpnju smo bili na 346 eura po toni i cijena i dalje pada. Zato pitam koja je to cjenovna razina koja treba biti postignuta da bi Europska komisija aktivirala mjere potpore sektoru. Također pitam zbog čega Europska komisija nije osnovala fond za krize namijenjen potrebama sektora šećera, čije osnivanje svake godine zagovaram zajedno sa kolegama iz ovog odbora.